sve je spremno za 15. jubilarni CMC festival Powered by Calcedonia. Naša najveća glazbena umjetnica Josipa Lisac objavila novu pjesmu A gdje si ti? Amira Medunjanin oduševila Zagrepčane koncertom u Areni Zagreb. Miroslav Škoro dolazi u ovotjedni Dalibor Petko Show. Predstavljena reizdanja albuma Zadnja avantura i Domovino moja grupe September. Grupa Buđenje Ivana u novom aranžmanu pjevaju pjesmu Zajedno. Vodička riva spremna je za još jedno izdanje CMC festivala. Ovogodišnji jubilarni 15. CMC festival okupit će mnoga glazbena imena, a prva festivalska večer rezervirana je za koncerte Vane, Jurice Pađena i Aerodroma, Indire i Učiteljica. Sad je baš lijepo okrugla obljetnica. Pola od mojih ide CMC festivalu može. Ono, meni je najbitnije da se publika zabavi, ono, bit će uglavnom brze pjesme i možda pokoja spora, onako, ti glas dođe do izražaja, ali uglavnom bit će dobra zabava. Za koncert sam pripremio standardne naše najveće hitove i možda dve nove stvari, možda jednu koju ćemo na Splitskom festivalu izvesti. Zove se Bura ore more i ovaj single Kad si već na nogama. Možda, ali u svakom slučaju bit će ove opće poznate, jel? I nađemo se sa ono, svi izvođači zajedno, što je stvarno rijetko da se možemo skupiti svi na hrpi, tako da uvijek bude ono odličan provod, uz samo taj nastup svi se lijepo podružimo. Da, i gust nam je, uživamo pjevati za tu vodičku publiku jer je stvarno savršena. Nakon uvodnog dana, subota je rezervirana za nastupe svih ovogodišnjih izvođača koji će zabavljati publiku do dugo u noć. Najljepša stvar koja se dešava oko Vodica je to što je to jednom u godini prilika da se svi kolege i kolegice koji se bavimo ovim, zato što volimo glazbu, zato što volimo publiku, da se pojavimo na jednom mjestu i da provedemo fina tri dana fešte. Ova priča sa festivalom je nešto što je za pohvalu i svako se usudio i probali su ljudi. Jedno vrijeme bila pošast festivala. Svako selo, svaka općina imala svoj festival. Ali je malo njih ostalo. Znači, trajati je najteža kategorija, dragi gledatelji. Kad trajete, a to treba djecu učiti, onda imate šansu da će se nešto i kvalitetno dogoditi. Prva asocijacija me da čestitam 15 godina i da mislim da će to poduplat se cifra najmanje. I da je dobro, jedno, najbitnije je da je kvalitetno, a ne obavezno. Nema tenzija, nema tog nekog takmičarskog duha. Dosta zapravo uspješnih pjesama se potrefilo na CMC festivalu. Možda bi izdvojila pjesmu Bezimeni koja je najviše ostala, a s kojom sam i bila prvi put. Onda je tu pjesma bila Do posljednjeg retka, pa Cesta do sna. Tako da ono dosta nekako lijepi dio moje diskografije. Već se u Vodicama osjećam na tom stage-u CMC festivala kao doma. Svi smo zajedno kao jedna familija, Croatia Records i ja imamo jedan dobar odnos i CMC, tako da to mi je onako kao da sam došao na ručak. Izravan prijenos CMC festivala 2023. pratite u subotu 10. lipnja od 21 sat na CMC televiziji. A gdje si ti? Nova je pjesma neprikosnovene dive Josipa Lisac. Ova je godina za Josipu itekako važna, jer osim nove pjesme koju su njeni mnogobrojni fanovi jedva dočekali, Josipa Lisac obilježava i 50 godina od objave albuma Dnevnik jedne ljubavi. Osim što je nagovijestila izlazak nove pjesme na društvenim mrežama, Josipa je oduševila činjenicom da je autorica glazbe. Ja svako malo nešto prčkam tako, slažem. Nije to sada prvi put, pa imam i objavljenu pjesmu na 84. godine na albumu Hoću samo tebe. Ali meni nije bilo potrebno. Ja sam imala zaista velike autore. I danas. Ovo je malo tako. Došao jedan trenutak. Uvijek se sve nekako možda i mora napraviti, odnosno kad treba. Dođe kad treba. Pjesma je nastala u suradnji s Alkom Vujicom, koja je za Josipu napisala neke od najljepših pjesama. Danas sam luda, da li sam ti rekla da te volim,
napravila je cijeli taj album i taj je upravo tu pjesmu gdje, koju sam ja napravila, Sanjala sam se zove, ona je, to je bio njen debi zapravo, debi, dali smo joj na povjerenje cijeli album, što je fantastično. Aranžman je ovdje radio Zvijezdan Ružić i sjajan je, sjajan je, sjajan. Virtuoz, pijanist, a bome i aranžer, sjajan glazbeni genijalac. I dok je za prethodni singl Josipa snimila spot u Muzeju za umjetnost i obrt, čije su prostorije stradale u zagrebačkom potresu, novi video spot bit će umjetničko djelo čiju je režiju preuzeo Filip Gržinčić. Tu je Filip Gržinčić sa svom suprugom Slađanom. To je jedan izvanredan tip, svidjeli su nam se. Tu je, stoji Rock Croatia Records iza toga. Tako je došao prijedlog od njih zapravo i to je sjajna ekipa. Tako da, gledajte, ja sam na neki način odabravši i rekavši da, dala i povjerenje dotičnim ljudima, tako da je sve u njihovim rukama što se tiče snimanja. Ja tu puno, ja samo slušam, a to je isto lijepo, kad možeš slušati. Kad smo prvi put čuli pjesmu, odmah nam se svidjela na prvu, zato jer sam odmah prepoznao ovaj aranžman od našeg dragog prijatelja Zvijezdana Ružića, koji voli lupati po tim svojim pedalama i piano tron i to sve, tako da se baš čuje njegov štih i bila nam je jako dramatična i dobra pjesma, pa smo tako i zamislili nekakvim dramatičnim osvjetljenjima. Zapravo smo trebali snimati gro scena vani i na polju i u nekim razrušenim lokacijama, međutim najavljivali su prognozu baš kišu sve ove dane, pa smo morali preseliti u studio jer spot treba već biti vani, kao što to uvijek biva, ne? Tako da smo zamislili ovako nekako dramatično, postapokaliptično, igrat ćemo se sa svjetlima, sa maglicom i probat ćemo dobiti takav neki štih. Nova pjesma nastala je nakon pune 3 godine otkako je objavila pjesmu Daleko. Poznato je da Josipa ne žuri s objavom novih pjesama jer, kako sama kaže, pjesmi moraš dati prostor i vrijeme da je ljudi čuju, prihvate i zavole. Nikad ja ništa nisam priželjkivala. Ne, to sam ja napravila u jednom trenutku, nije važno kojem, a bio je dosta sentimentalan, emocionalan i tako dalje. I život ide dalje. Jedna od najpoznatijih vokalnih solistica, čije je ime postalo sinonim za Sevdah i Sevdalinku, Amira Medunjanin, oduševila je zagrebačku publiku pred koju je stala u Areni Zagreb. Uzbuđenje je veliko, ali nakon probe danas sam kao nekako se riješila tog straha. Toliko to lijepo i prirodno teče i toliko su svi umjetnici inspirisani i ja sam isto tako i ne plaši me više taj veliki prostor. Na jednom se nekako smanjio i tačno je to da je glazba iznad svega toga. Redale su se na repertuaru tradicijske i autorske kompozicije iz bogate glazbene palete ove vrhunske glazbenice, koja je izvedenim pjesmama htjela obilježiti okruglih 20 godina njezinog profesionalnog glazbenog djelovanja. Amira je pozornicu nesebično podijelila sa orkestrom, kolegama i gostima. Simfonijski orkestar HRT-a, koliko sam saznala, točno je 54-6 glazbenika otprilike, potom jedan dio moga benda, Antonio Vrbički harmonika, Boško Jović gitara i Mario Rašić bas. Imamo gosta Mateja Mihaljevića na violini i onda sjajne goste, vokaliste, Lu Jakelić, Marko Kutlic. To kad sam rekao da smo iste sorte, mislim, to je jako teško za objasniti riječima, ne? Ali, evo, ja ću probati to malo poetski, onako, evo, naša duša plače, naš glas pjeva. Evo, to je. Što vidim u njoj, osim, iako je to jako, jako važno i vrijedno, osim ženske podrške, koja je rijetka na našoj sceni, uzor, mirnoća, jednostavnost, poniznost i zapravo klišeji, ono što se kaže, sve što su bili najveći, to je i ona. Znači, najnormalnija osoba na svijetu, da pače, toliko se zeza i ono glupira, tako da na stranu naravno i ozbiljne glazbe koju radi,
Najbolji uzor kojeg sam mogla upoznati je dobiti priliku da surađujem. Nakon koncerta u areni, Amiru čeka radno i koncertima ispunjeno ljeto. A u pripremi je i novi album kojeg je nagovijestila novom pjesmom Kada bi bila. Pa ja već neko vrijeme pripremam novi album, znači tih 20 godina se zaokružilo, napravili smo jedan lijepi puni krug, sad su to pjesme, autorske pjesme koje se opet baziraju na Sevdahu od koje ja ne želim da bježim, da pače, on mora biti sve prisutan. Nedjelja popodne rezervirana je za odlično druženje, vrhunsku glazbu, zanimljive goste i zabavne igre. U goste Dalibor Petko Šoa dolazi Miroslav Škoro, kojeg do kraja godine očekuje objava novog albuma. Znači, što se tiče toga, svi su oko mene na to spremni. Plivelić je već organizirao i proslavu. On je već odredio i datum i on zna mjesto na kojem će se to dogoditi. On zna i jelovnik. Jedini mali problem je što ja još uvijek nisam završio te pjesme, imamo malih zdravstvenih poteškoća u bendu, ovaj malo kuk, ovaj ovo, ovaj ono, ali ja se nadam da ćemo uspjeti do kraja kolovoza odraditi ono što je bitno, a bitno je snimiti te nove pjesme. Garavušo Garava, Moja Juliška, Sokak bez imena i još mnoge druge uspješnice Miroslava Škore slušajte u nedjelju samo na CMC televiziji. Dragi gledatelji, ja sam Miro Škoro i moram napraviti jednu kratku najavu. U nedjelju sam kod Dalibora Petka. U prostorijama Gradskog muzeja u Ljubljani legendarni jazz rock sastav September predstavio je reizdanja albuma Zadnja avantura i Domovino moja. Ovi studijski albumi prvi su puta izašli 1976. i 1979. godine, a sada su ponovno objavljeni na vinilu i CD-u. Ljudi ne znaju da smo mi radili iz muzike. Stvarno, ništa nismo radili iz svega. To nisi dio da si poseban, nego jednostavno to smo volili. I to je najjače. Ja mislim da dan danas još uvijek ljudi misle da mi da samo govore, samo lava, da lovu i tako da. Lova se reče temu na taj način. Lova to znači neke normalno da ne možeš bez toga. Ali po drugoj strani mi smo bili posebni. Ovaj bend je puno obećao već tada u ono vrijeme jer bili su neobični jer su svirali neki miks svih zvrsti, kako bi vi kazali, svih pa funk, rock, pop, nemam riječi koji band je bio, to su sve se svirali u jednom. Tako da su bili vrlo interesantni, a onda smo krenuli. Sa bandom sam onda uradio par ploča, tako da tako sam krenuo. Grupa September djelovala je 70-ih godina, kada su radili i svirali diljem cijele Jugoslavije, ali i šire. Mislim da grupa September je kultna grupa 70-ih godina, tako da došla je njihova generacija, došli su i mlađi ljudi, svi, tako da mislim da to je prava stvar da se to konačno reizdalo. Zajedno.
tražili da nam sjaj ne izbledi, vječno ću te voljeti.